Vidojević, dolazim iz jednog sela Čaglin, Požeško-slavonskoj županiji. Prvi put sam vozila 2009. Znači u Banja Luci sa Omegom MV6, 211 konja. Tamo sam prvi put odvezla u trku u klasi 16. Na kojim trkama si još učestvovao? Osijek, tako je, da, tako, Osijek, znači od onda svaki put Osijek, Velika Gorica, što je još bilo, Banja Luka, Gradiška, je. Broj 12, Slavica Obradović u Opel Omegi. Koji je, većina žena vozi 15-16. Retki su žene koje su ispod 14, ti si upravo jedno njih. Šta je bila odluka da pređeš iz tih viših klasa u ove niže? Pa, prije svega, želja da probam tu brzinu. Odlučila sam se, znači ovo mi više neću voziti i na nagovor dečka mog Vlade, probala sam kadeta vozi, znači dakle bez nitra, samo čisto. Kada ti je bila prva? Sa kadetom, sam preprošli vikend na Grobniku. Dakle, da, nedjelju. Ko ti je bio u prvoj, znaš? Znači, prvi put sam sjela, ono, samo probna vožnja, da vidim koliko mogu odvesti. Bez nitra, bez ičeg, prvi put, znači, sam sjela u auto, 13.4 vrijeme auta. Druga proba, 13.1, treća isto, 13.1. I onda sam se odlučila, dakle, idem probat vozit službeno, pa kako bude. I, znači, bilo je nas i 8 natjecatelja, I završila sam na trećem mjestu. Znači, treće mjesto sam uzela u klasi. Znači, prva trka, treće mjesto. Cura Run the Class 13. Vidjet ćemo sad dame i gospodo Savo Terevića, Slavica Obradovića. Finala je klase 13. Osim mi je druga utrka. Druga utrka, da. Sada prvo mjesto. Prvo mjesto. I sada se ne skidaš prvo mjesto uopšte, tako? A vidjet ćemo kak će biti, duše bilo jučer jaka konkurencija. Dobro, ili imaš namjeru da u budućnosti imaš svoj auto i ćeš i dalje voziti? Pa sve zavisi od financijski kako ćemo, moj želja mi je, htjela bi, ali evo za sad ćemo ovako, dok budemo mogli, dok ne budemo financijski si mogli nešto dobro složiti. Ovo je prvi put, stvarno nije prvi put, ali je prvi put za jedna žena dobija, uzme prvo mjesto u tim niskim klasama. Stvarno svaka vam čast. Hvala na ovom intervju. Hvala.